Dobro večer, dame i gospodo, čestitari. Dobrodošli na jubilarni koncert za 20 godina od osnutka Gradskog mandolinskog društva Sanctus Dominion. Ukoliko vas itko ikad bude uvjeravao da Hrvati u ničemu nisu vodeći u svijetu, možete bez oklijevanja ustvrditi da u suvremenoj mandolinskoj glazbi jesu i to već preko desetljeća. I to ponajviše zahvaljujući splitskim snagama, okupljenim u i oko Gradskog mandolinskog društva Sanctus Dominion. Iako je vršnjak Lijepe naše osnovan istog dana kad je Republika Hrvatska, 25. lipnja 1991. Moglo bi ovo društvo domovinu podučiti mnogo čemu. Naime, kao, bit ću slobodan reći, svojevrsni pandan nogometnog kluba Barcelone u mandolinskom svijetu, Sanctus Dominion je uzoran primjer djelovanja na visokoj razini uz samoodrživi razvoj. Što temelji na vlastitoj školi mandoline i gitare, za neprekidno novačenje svirača orkestar, sastavljen većinom od studentskog i srednjoškolskog uzrasta. Zatim na vrhunskom orkestru pod upravljanjem profesora Vladimira Lukasa, kao poligonu za izobrazbu budućih dirigenata i kao najvrednijih proizvoda mladih skladatelja poteklih iz samog orkestra. Zatim na najsuvremenijem programu, velikim dijelom izvorno hrvatskom, dakle hrvatskih skladatelja. Na diskografiji od 3 albuma s djelima isključivo suvremenih hrvatskih skladatelja, Vlade Sonka, Marina Katunarića, Miroslava Miletića, Tomislava Kalebića i Pavla Sviličića, potonje dvojice poteklih u orkestru. I zatim, na kraju, na bogatoj žrtvi nagrada na Hrvatskom festivalu mandolinista, mandolina i mota od 1996. do danas, kao i na brojnim inozemnim natjecanjima mandolinista, na kojima suvremene hrvatske mandolinske skladbe redovito plijene najviše pozornosti kročeći neutabanim zvučnim stazama. Na početku večerašnjeg programa svojim sviranjem počastit će nas, nakon ko zna koliko godina što nisu možda takli instrument, sljedeći. Na mandolinama prvim, Nikolina Tičinović, Ivana Kenk Kalebić, Natalija Mrđen-Pajić, Jure Vučević, na drugim mandolinama Branko Lindi, Mario Bačević, Vasko Lukas i Mrđana Čagalja. Na gitarama Adriana Kosor, Vedran Marasović, Željko Lajčević. Na mandoli i gitari Tomislav Kalebić. Pridružit ćemo se na vakomeru na mandoli Deja Škorić i na basu Jure Teklić. Program prvog naraštaja, koji je djelovao od 1991. do 1996. sastoji se od Sonja Giacomo Sartorija i Era od Johana Sebastiana Bacha. Tijekom ovog razdoblja, u kratkim crtama, dakle 25. lipnja osnovano 1991. Gradsko mandolinsko društvo Sanctus Dominion sa školom mandoline i gitare pod vodstvom Marina Katunarića, te orkestrom pod ravnanjem profesora Vladimira Lukasa uz svečani koncert u Hrvatskom narodnom kazalištu Split. 1992. prva turneja po Austriji, Klagenfurtu, Villachu, Ferlahu, Sankt Vajtu i Wolfsburgu. 1993. audijencija kod pape Ivana Pavla II. U Vatikanu. Isto 1993. posjet britanskom vojnom brodu Resource uz prigodni koncert ovdje u Splitu. 1994. nagrada Meritum Splitskog ogranka humanitarne organizacije Pomoć djeci u Hrvatskoj. Također osnovan je i mlađi orkestar Anđela Čuvara pod ravnanjem Bože Labetića, o kojem u nastavku večeri. Te 1995. druga turneja po Austriji na poziv Austrijsko-hrvatskog društva Beč, Linz i Weiden. Održana je prva ljetna kolonija orkestara Gradskog mandolinskog društva Sanctus Dominion, kao što rekoh u nastavku. Maestro Vladimir Lukas.
Ovom prigodom na specifičan način zahvalit ćemo se ljudima koji su kao roditelji ili možda uopće ne, kao jednostavno entuzijasti, ostavili traga ne trzanjem, ne dirigiranjem, nego jednostavno srcem, dušom i ne znam, rukama, nogama, mozgom, čime god su stigli, znali kako god, da možete misliti kako je to bilo od 1991. nadalje. Tijekom djelovanja prvog naraštaja, molim vas da po svoju zahvalnicu dođe Tonka Lipotić. Zatim, Anđa Ođak. Gospođa Anđa vjerojatno večeras nije s nama, a je tu, ispričavam se. Te ako je večeras s nama Ivica Glavina. Gospodina Glavine nema tu, molim profesora Lukasa da nastavimo s programom.
Drugi naraštaj, 96. do cirka 2001. Na prvim mandolinama Ivana Kenk-Kalebić, Natalija Mrđen-Pajić, Sandra Katunarić, Anton Teklić. Na drugim mandolinama Tonka Juranović-Matović i Višnja Juriška. Na mandolama Marija Puklović, Deja Škorić, moja malenkost. Na gitarama Marko Klarić, Igor Babić, Ines Sivelja. Na mandolonima, mandolončelima Željko Vlajčević, Tomislav Kalebić i na basu Luka Tičinović je na pomoć. Od 96. započinje era mandoline i mute, te naravno prva nagrada u umjetničkom i folklornom dijelu na prvom hrvatskom festivalu mandolinista Mandolina i muta. Koncert u Napolju, u Italiji, na poziv Bedema Ljubavi, pokreta Majki za mir iz Splita. 97. prva nagrada za izvođenje nove skladbe Capriccio Cromatico Vlade Sunka na festivalu Mandolina i muta. 98. niz koncerata u Berlinu u organizaciji grada Splita i Berlin Wilmersdorfa. 98. prva nagrada u umjetničkom dijelu i za izvođenje nove skladbe Ples Vila Jezerkinja Vlade Sunka, večera ćete čuti, na festivalu Mandolina i muta, naravno. Međunarodna smotra mandolinskih orkestara u Varaceu u Italiji. 1990. izdan prvi nosač zvuka, Sunko Katunarić. Ime. Posebna nagrada na međunarodnom natjecanju Giacomo Sartori u Ali, u Italiji, za izvođenje skladbe Capriccio Cromatico. Nisu imali kako nagraditi momke i cure koji kao srednjoškolci rasturaju mandoline i istovremeno nemaju dovoljno kvalitetne instrumente i nisu se možda snašli u nekakvom tom teatrinu koji nije odjekiva kao ovaj prostor u kojemu se vježba, pa su izmislili nagradu za nešto što oni do tada nisu jednostavno nikad čuli. Oni to jednostavno u svijetu nisu imali do tada. Prva nagrada u umjetničkom dijelu i za izvođenje nove skladbe Pjesma i ples Josipa Magdića na festivalu Mandolina i muta. 2000. Europska konvencija trzalačke glazbe u Bolonji. Druga nagrada mlađeg orkestra Anđela Čuvara u folklornom dijelu na festivalu Mandolina i muta. Te 2001. obilježena 10. obljetnica osnutka koncertom u Dioklecijanovim podrumima. Prva nagrada za izvođenje nove skladbe Kaštelanska zvona Vlade Sunka, opet na festivalu Mandolina i muta. Zahvalit ćemo se za djelovanje tijekom rada drugog naraštaja sljedećima. Iva Jurić, Gorka Rejić, Marija Kurtović, Katica Terikaj i na kraju skladatelju Vladi Sunku na poseban način. U izvođenju ovog naraštaja čućete treću simfoniju u D-duru, stavak Allegro, prvi stavak Luke Sokočevića, Ples Vila Jezerkinja Vlade Sunka, kojeg smo spomenuli kao nagrađenog, te varijacije na dalmatinsku temu Plovi barka, također Vlade Sunka.
orkestar Anđela Čuvara. Poslije preimenovan orkestar Anđeli svirači. Molim da izađu. Na prvoj mandolini Marija Piplović, Sandra Katunarić, Natalija Mrđević, Domagoj Zebić, Anton Teklić, Gaja Vidović. Na drugoj mandolini Marin Mandić, Višnja Jurišić, Deja Škorić. Na mandoli Jelena Milišić, Mario Piplović, Ivana Teklić, moja malenkost. Na gitari Marko Klarić, te ćemo dati ruku iz prve generacije Adriana Kosov. Te na basu
darovan tuše. Prekratka je ova večer za bilo šta istaknit iz nečega što se zove ljetna škola mandolina u Milni. Tih 6 ili koliko, 7 godina, koliko smo puta bili. Stoga to uopće neću ni pokušavati. Iz tog razdoblja zahvalili bismo se gospođi Merici Mirošević-Lešić. I naravno, maestru voditelju Boži Labetić. Majstru Boži Labetiću bit će uručen i plakat ovog našega događanja. On je malo više radio. Program kojim će nas čuvat anđeli čuvari, stari splitski plesovi Mofrina. I naravno, eine kleine Nachtmusik. Prvi stavak Allegro, Wolfgang Amadeus Mozart.
Naravno, lipa ja reka sad sljedeći. Hvala svima koji su nas se sjetili, Anđela Čuvara i voditelja koji je bio prvi. Profesora, na mikrofon. Aha, na mikrofon. Zaboravim se. Ovako, evo zahvaljujem se svima koji su nas se sjetili. Ja sam bio, čini mi se, prvi voditelj Anđela Čuvara. I zahvaljujem se svima njima i roditeljima koji su bili na podrška i svima vama. A ono što je najvažnije, što su oni meni ostali i bili anđeli. Eto, hvala lipa. I na kraju, od nazad 10 godina računamo treću generaciju starijeg orkestra Sanctus Domini. Na pozornicu molim Ivana Kenk-Kalebić, prva mandolina, Sandra Katunarić, Stela Ivanišević, Anton Teklić, Jelena Galić, na drugoj mandolini Višnja Jurišić, Zrinka Bakić, Loredana Musaf, Petra Matković, Željana Cvitanić, mandole, Deja Škorić, Marija Piplović, Ivana Teklić, Damira Piplica. Na gitarama Franka Kovačević, Igor Babić, Valentina Juraga, Ines Ivelja. Na mandolonima Željko Vlačević i Tomislav Kalebić. I na basu Luka Tičinović. U spomenutom razdoblju, nastup od 2002. Nastup na Eurofestival Zup-Musik u Friedrichshafenu. 2003. izdan drugi nosač zvuka, Sanctus Domini Plays u Unko. Također prva nagrada za izvođenje prvonagrađene nove skladbe Isa Pavla Sviličića, člana orkestra, na festivalu Mandolina i Mota. 2004. drugo mjesto na Međunarodnom festivalu u Pragu. 2005. prva nagrada za izvođenje nove skladbe Biševo, opet Pavla Sviličića na festivalu Mandolina i Mota. Nastup na Međunarodnom festivalu u Logronju u Španjolskoj. 2006. izdan treći nosač zvuka, Otoče. Nastup na Eurofestival Zup-Musik u Bambergu ovaj put. 2007. nagrada grada Splita, s ponosom pokazano na izložbi. U koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, jedna složena, mamo reći multimedijalna večer, Noć Falkuše. Opet naravno povezano sa Otoče, sa Svilom i tako dalje. 2008. nastup na Međunarodnom festivalu u Veroliju, ili Veroliju, nisam siguran. 2009. nastup na Međunarodnom festivalu u Remiremontu, u Francuskoj. 2010. prva nagrada na festivalu Mandolina i Mota. Također je napravljena i mala škola mandolina u gradskoj knjižnici Marka Marulića te godine. Te ove 2011. prva nagrada na festivalu Mandolina i Mota, i osnivanje Hrvatskog nacionalnog mandolinskog i gitarističkog orkestra. Imali ste ga priliku čuti na Marijanu, u Meštrovićem kašteletu. Zahvalit ćemo se današnjem predsjedniku društva, Radovanu Kečkemetu, Ana Mariji Kečkemetu, Don Šimi Maroviću, našem snimatelju večeras, a i sve češće inače, Tomislavu Onušiću. Zahvalnici, dođite u te. I naravno, profesoru, jedinom neponovljivom i konstantnom od 1991. Vladimiru Lukasu. Mislite da ste vidjeli sve?
Ovaj orkestar ne bi se zahvalio vladi jednako kao svima ostalima, to nije dovoljno. Naš dugogodišnji član orkestra, Marko Klarić, uručit će mu iznenađenje večeri. Kao nagradu za trud. Iznenađenje večeri, plod je truda. Dakle, iznenađenje večeri, plod je truda ruku jednog inženjera elektrotehnike koji u slobodno vrijeme radi u drvu, zove se Damir Šućur. Zahvaljujem. Nije zgorega napomenuti da je on taj trud naravno dao besplatno. E sad dolazi pravi program. Vlado Sunko, Capriccio Cromatico. Tomislav Kalević, Istok. Pavle Sviličić, Isa, stavak 3, Nevera od Velega duga. Te na kraju Gordan Tudor, Pojesmi Dolmitinski. To nije sve, čeka vas još nešto poslije.
Nikako me se riješiti, a? A čujte, red je zahvaliti dobrim ljudima za izložbu, prigodnu multimedijalnu izložbu koju smo organizirali u Muzeju grada Splita, kratko i jasno, Muzeju grada Splita, te školi za dizajn, grafiku i održivu gradnju za plakate. A za ovaj koncert osobito bi zahvalio, osim Multimedijalnom kulturnom centru koji je dao prostor i logistiku, gospodinu Tomislavu Onušiću za snimanje. Drago Marina Katunarića, sjetim se, jedan put smo svirali, ko zna di, ko zna šta, ali između ostaloga i njegovu famoznu Bile dane Vlašku, zavičajni diptih. U najavi tog broja, kaže maestro Lukas, na kraju krajeva svi smo mi nekome vlaji. Zato vas pozivam, Bile dane i Vlašku treba doći odsvirati. Maestro, imate riječ. Evo dok nam se sve generacije skupljaju u počast Marinu, ja ne bi dužio, puno puta ste me čuli na koncertima, nema potrebe da sad previše govorim. Dakle, rekao bih, naših prvih 20 je tu, slijedi nam sljedeće i živi, zdravi i bili i vidjeli. Hvala vam.